Koliko je bila jaka ta liga, tako? Pa ta liga bila baš jaka. Znači, realno, tu smo imali veliku četvorku, Hajduk, Dinamo, tamo je bilo Beograda, Zvezda i Partizan. I to je bilo još od budućnosti Beograda, od Podgorice, budućnost koja je bila njihova crnogorska, to teško gostovanje uvijek bilo doći tamo i odigrati. Znači, bila je jedna liga koja je bila, mi smo tada imali, nisi mogao izaći prije 27. godine, tada se, kako se meni išla karijera, to se i promijenilo, ali znate da prije nije moglo prije 27 godina izaći iz te Jugoslavije bilo gdje van. I normalno, koncentracija kvalitete je veća, igrači kad moraju ostati do 27. To samo o sebi govori kolika je onda kvaliteta bila. Poslije svi ti igrači kad su išli u neke klubove, nije bitno Boka, Štimac i svi su napravili, Asanović, svi su napravili karijere. Velike karijere, tako. I za Hrvatsku naravno, i reprezentaciju. Tako da eto, da malo očaramo ljudima koji nisu možda tada gledali, ja tada nisam gledao uživo, ali evo volim čitati, koliko u stvari to bilo nevjerojatno teško osvojiti tu ligu. I svako gostovanje je bilo teško, pogotovo ići u Beograd. A i nije ni Veležbi, ali još nije ni Crna Gora, isto je imala koji... Imali smo Olimpiju Ljubljanu, ima se ti tu stvarno Sarajeva, željezničara, znači to su sve bile prave momčadi i to svaka utakmica je bila na nož,